어쩌겠지 뭐, 낙선차 너무 미안해서 그래. 왜 그런 말은? 언니, 이승철이 뭐, 쟤끼리 말이야. 싸움을. 싸움을. 아, 이 말이 스무스레치우 예방에 더 쇼고스. 이승철이 언니는 조금 썩만이고, 오늘 이제 대투자, 대투자, 우메트너스 키트의 보리스 알렉산드르 슈트레. Да, ходим на сцену, да видим как это будет. Ничего после вас. Ovo je škola za klovnove Karla Vehtera, nova premijera u pozorištu Boško Buha, koja će biti sutra od 20 časova za odrasle, a u subotu 22. u 11 za sve koji se ne osjećaju tako. Ima u ovoj školi za klovnove ozbiljne i narodne muzike, ekonomsko-propagandnih poruka, prenosa fudbalske utakmice, ali teško je odrediti koje predmete je uveo Karl Vehter, autor ovog dela, a koje je Ljubomir Draškić, reditelj. Možda to i nije važno ako se đaci klovnovi ne bune, a publika bude zadovoljna. Kao što ste čuli i videli, nije lako postati klovn, kao što nije lako ni dobiti zlatni beočuk, priznanje koje će baš sutra na dan premijere biti uručeno pozorištu Boško Buha.